Pozdrav i dobrodošli u Artsku. Danas ćemo učiti o izgradnji samosvijesti kroz pripovijedanje. Samosvijest je sposobnost prepoznavanja određene emocije prilikom doživljavanja iste, ali i razumijevanja uzroka te emocije. Dobra samosvijest podrazumijeva i promišljanje o načinu na kojem vaše emocije i postupci mogu utjecati na ljude oko vas. Mnogi psiholozi vjeruju da je samosvijest vrlo važan aspekt ljudskog razvoja i da je neophodna za zdravu, funkcionalnu, odraslu osobu. Postoje mnoge metode izgradnje samosvijesti, no možda je najizdržljiviji pristup onaj osobnog promišljanja i pripovijedanja o životnim iskustvima i lekcijama. Pripovijedanje je jedinstveni način za razvoj razumijevanja, poštovanja i uvažavanja sebe i drugih. Pripovijedanje priziva razgovor i otvara naša srca. Evo nekoliko vježbi pripovijedanja koje možete raditi u grupnom okruženju, a koje će vam pomoći u izgradnji samosvijesti. Počnite tako da udobno sjednete u krug. Zatim utvrdite postoji li neki dobrovoljac kojemu je ugodno podijeliti svoju priču. Ako ne, odigrajte igru kamen škare kako biste razbili led. Sada kada imamo našeg prvog pripovjedača, njegov prvi poticaj bit će: recite nam nešto što biste željeli da ste znali prije 15 godina. Kada biste se mogli vratiti i dati si savjete koji su vam tada bili potrebni, na koji način bi vam se život promijenio? Kretanjem u smjeru kazaljke na satu, svatko će ispričati svoju verziju ove priče. Nakon što su svi završili, ponovno započnite krug, ali ovoga puta svi moraju detaljno opisati 5 lijepih stvari koje su im se dogodile prošlog tjedna. Ovi događaji mogu biti veliki ili mali, ali svatko mora imati za cilj podijeliti ih 5. Nakon što svi završe, započnite krug po posljednji put. Sada svi moraju završiti rečenicu: nalazim se ovdje gdje sam danas, jer sam... Nakon što završite, slobodno pokrenite grupnu diskusiju. Jeste li uživali u ovom procesu? Je li vam bilo izazovno? Ova se aktivnost u početku može činiti teškom, budući da se mnogi od nas bore s time da snize gard i podijele osobne podatke. Međutim, brzo ćete vidjeti vrijednost istinskog povezivanja i to će postati relativno lako. Nadamo se da ste uživali u današnjoj vježbi. Kako biste saznali više, posjetite web stranicu projekta Artschool.